jedan veliki pljesak za zastupnika u Europskom parlamentu, Davora Ivu Stiera, političkog tajnika Hrvatske demokratske zajednice i nositelja HDZ-ove liste u 7. izbornoj jedinici. Dragi prijatelji, došli smo do tog ključnog trenutka kada će hrvatski građani odlučiti ko će preuzeti odgovornost za Hrvatsku. Mi smo u kampanju ušli vjernim vrednotama narodnjaštva i kršćanske demokracije, ali za razliku od Milanovića mi nismo koristili ideologiju kao alat za stvaranje sukoba među Hrvatima. Ne, mi smo nudili rješenja za konkretne probleme hrvatskih građana. I zato naš uspjeh u nedjelju mjerit će se u velikom broju mandata. Ali nakon nedjelje naš će se uspjeh mjeriti u broju novih radnih mjesta, u broju mladih koji će ostati u Hrvatskoj i naći posao u Hrvatskoj. Naš će se uspjeh mjeriti u povećanju mirovina za naše umirovljenike. Naš će se uspjeh mjeriti u broju majki i očeva koji će se odlučiti za život, za još jedno dijete. Ali, dragi prijatelji, tom djetetu kada naraste moramo osigurati da bude sretan i ponosan što živi u razvijenoj i uređenoj državi Hrvatskoj. Znam, puno toga moramo promijeniti i neće biti lako, ali mi to možemo i mi to hoćemo. Ja vam jamčim, mi smo za to spremni. Dragi prijatelji, sa ovoga trga želim poslati i poruku sugrađanima koji možda se još premišljaju za koga će dati glas u nedjelju. U nedjelju, dragi sugrađani, izađite na izbore. Dosta je bilo Milanovićeve politike razdora, ideoloških sukoba i ekonomskog propadanja. Andrej Plenković želi to promijeniti sa novom generacijom vjerodostojnih ljudi. Da, dragi prijatelji, mi smo već sada unijeli promjene u HDZ, mi ćemo promijeniti cijelu Hrvatsku. Hrvatski građani u nedjelju odlučuju. Žele li još 4 godine Zorana Milanovića ili žele državnika, čovjeka kojem mogu vjerovati, čovjeka koji okuplja. I zato sam ja siguran, Andrej Plenković bit će novi predsjednik hrvatske vlade. A što smo, dragi prijatelji, čuli sa druge strane? Ništa novoga. Iste stare, potrošene floskule. Isti ljudi koji su bili na listama prošle godine, isti ljudi koji su bili u Milanovićevoj vladi, a po stručnjacima Svjetskog ekonomskog foruma to je bila 6. najgora vlada na svijetu. Dakle, što smo čuli? Istu aroganciju, bahatost i divljanje koje Milanović misli da može prikriti svoju nesposobnost. I pazite, on se sad okružio sa istima kao što je on. Beljak, Jambo, pa oni su postali glasnogovornici Milanovića, imitatori. Vrijeđaju majke svojih suparnika, vrijeđaju roditelje koji žele poslati djecu na vjeronauk u školu, vrijeđaju i iseljene Hrvate. Pa što je mislio Milanović da će s njima, da će provaliti u Banske dvore? Milanoviću nećeš! Zato poruka Milanoviću i toj sviti, a ne možete vi toliko nisko pasti u vašim uvredama koliko možemo se mi visoko uzdignuti i povesti Hrvatsku u blagostanje. Ne možete vi potaknuti toliko
toliko sukoba koliko mi možemo kupiti hrvatski narod i ostati vjerni prvom hrvatskom predsjedniku doktoru Franji Tuđmanu. I na kraju, dragi prijatelji, zadnja poruka Milanoviću i toj sviti: ne možete vi toliko nas mrziti koliko mi možemo voljeti domovinu Hrvatsku i ta će nas ljubav odvesti do pobjede.